lokalno Podravsko gradi. Dobar vam dan u lokalnom Podravskog radija. Stožer civilne zaštite Koprivničko-križevačke županije obavještava javnost kako su nakon pristiglih nalaza na području Koprivničko-križevačke županije potvrđena tri nova slučaja bolesti COVID-19. Na području županije trenutno je aktivno 27 slučajeva bolesti COVID-19, ozdravilo je 9 osoba, a na bolničkom se liječenju nalazi 11 osoba. Od početka pojave SARS-CoV-2 virusa na području županije bolest COVID-19 je potvrđena kod 8146 osoba, a tijekom jučerašnjeg dana izuzeto je 66 uzoraka sa sumnjom na SARS-CoV-2 virus. Stožer civilne zaštite Koprivničko-križevačke županije apelira na građane da se pridržavaju svih epidemioloških mjera prevencije i zdravstvenih uputa kako bi se ograničilo širenje zaraze koronavirusa. Samo odgovornim ponašanjem možemo zaštititi vlastito zdravlje i zdravlje sugrađana. Zaklada Ana Rukavina sutra će održati akciju upisa u Hrvatski registar dobrovoljnih darivatelja krvotvornih matičnih stanica u Đurđevcu. Akcija u Đurđevcu održat će se treći put od 2018. godine u suradnji s Ivanom Domišljanović i Matejom Sinković Janči od 13.30 do 15.30 sati u prostoru Gradske knjižnice Đurđevac. Svi zdravi građani od 18 do 40 godina starosti mogu se upisati u Hrvatski registar. Proces upisa obuhvaća popunjavanje pristupnice i zdravstvenog upitnika te davanje uzorka krvi za HLA tipizaciju kojom se utvrđuju antigeni tkivne snošljivosti. Upis u Hrvatski registar prvi je korak koji je potrebno ispuniti kako bi se pomoglo teško oboljelima od akutnog i kroničnog oblika leukemije te bolesnika s teškim oštećenjem koštane srži diljem svijeta. Poruka svake akcije upisa u Hrvatski registar je lijek je u nama. Njome zaklada želi podsjetiti građane kako u sebi nosimo lijek kojim možemo spašavati živote. Do sada je djelovanjem zaklade Ana Rukavina i Hrvatskog registra koji je dio svjetskog registra upisano više od 60.000 potencijalnih darivatelja krvotvornih matičnih stanica, a šansa za život dana je za 132 oboljele osobe u Hrvatskoj i inozemstvu. U Nacionalnoj i sveučilišnoj knjižnici u Zagrebu je održan redovni sastanak predsjednika Vlade Republike Hrvatske Andreja Plenkovića sa županima, predstavnicima udruge gradova u Republici Hrvatskoj i Hrvatske zajednice općina. Sastanku je ime Hrvatske zajednice županija i Koprivničko-križevačke županije prisustvovao župan Darko Koren, a glavne teme bile su daljnja dinamika kampanje cijepljenja i koordinacija aktivnosti koje se odnose na suzbijanje epidemije te pripremu turističke sezone, kao i nastavak partnerstva i suradnje vlade s jedinicama lokalne i područne samouprave, nacionalni plan oporavka i otpornosti i novi višegodišnji financijski okvir. Okupljene je kao potpredsjednik Hrvatske zajednice županija pozdravio župan Koren te istaknuo. Obzirom na to da je od koronavirusa umrlo više od 8000 građana, to je za cijelo društvo, a posebno za njihove obitelji, nenadoknadiv gubitak kao i poziv svima nama na visoki stupanj odgovornosti. Svi zajedno moramo uložiti dodatne napore kako bi potaknuli građane na cijepljenje i postigli kolektivni imunitet. Dodao je kako osim ugroze za zdravlje koronavirus predstavlja i ozbiljan problem u gospodarskom smislu. Korona kriza Hrvatskoj je dosad koštala 32 milijarde kuna, te se moramo usmjeriti na očuvanje radnih mjesta, poticanje daljnjeg razvoja, osiguranja naknada za one koje je ova kriza najviše pogodila i stvaranje novih prilika. Vjerujem da ćemo partnerskim odnosom ostvariti zacrtane ciljeve i potaknuti gospodarski oporavak, obnoviti potresom pogođena područja te povećati kvalitetu života naših građana. Na sastanku su otvoreno još neke teme od interesa za županije, pitanje Centra za gospodarenje otpadom, katastarske mjere, uređenje javnog linijskog prijevoza te razvojni sporazumi. Jurilica Ruster Solari 2021. srednje strukovne škole Đurđevac odjurila je u Sisak na izložbu i utrku solarnih automobila koje organizira Tehnička škola Sisak. Projekt SOELA, solarni električni automobil, je inovativan i specifičan jer razvija kompetencije nastavnika i učenika strukovnih i tehničkih škola. Zadatak svih sudionika je izraditi solarni automobil od istih tehničkih zadanih komponenti.
Pročelnica jedinstvenog upravnog odjela Ana Marija Mađerić je sazvala konstituirajuću sjednicu općinskog vijeća općine Kalinovac. Za predsjednika vijeća izabran je Ivan Patačko, a za potpredsjednika Franjo Daltanec, dok su članovi s liste HDZ-a Milan i Neven Golubić, Goran Rončević i Martin Milek, te članovi izabrani s liste grupe birača Daniel Moslavac, Mladen Orešić i Martina Carek. Sukladno poslovniku općinskog vijeća općine Kalinovac, svečanu prisegu dao je i općinski načelnik i saborski zastupnik Darko Sobota. A konstituirajuća sjednica općinskog vijeća općine Kloštar Podravski održat će se sutra s početkom u 19 sati u vijećnici općine Kloštar Podravski. Iz dnevnog reda izdvajamo izbor predsjednika i članova mandatne komisije, utvrđivanje člana općinskog vijeća općine Kloštar Podravski koji će predsjedavati sjednicom do izbora predsjednika, svečana prisega članova općinskog vijeća općine Kloštar Podravski, zatim izbor predsjednika i članova komisije za izbor i imenovanja, izbor predsjednika i potpredsjednika općinskog vijeća općine Kloštar Podravski, te izbor predsjednika i članova Komisije za statut, poslovnik i normativnu djelatnost. Gradsko društvo Crvenog križa Đurđevac organizira akciju dobrovoljnog darivanja krvi 16., 17. i 18. lipnja 2021. Akcija će se održati prema sljedećem rasporedu. 16. lipnja, srijeda, u Đurđevcu u gradskoj knjižnici, poslovni centar, od 10 do 17 sati, pauza od 14.30 do 15 sati. 17. lipnja, četvrtak, u Kalinovcu, vatrogasni dom, od 9 do 12 sati i u Kloštru Podravskom u društvenom domu od 13 do 15 sati. 18. lipnja, petak, u Virju u društvenom domu od 9 do 12 sati i u Molvama u osnovnoj školi Molve od 13 do 15 sati. Pozivaju se svi dobrovoljni darivatelji krvi i svi oni koji to žele postati da se odazovu na akciju i daruju krv, dragocjenu tekućinu koju samo čovjek čovjeku može darovati. Krv se ne može na umjetan način proizvesti, ona je nezamjenjiv lijek, zato darimo krv, poklonimo život. Udruga Ima nade iz Čakovca u suradnji s turističkom zajednicom grada Đurđevca organizira koncert benda Mercy Street sa sadržajem pozitivne duhovne tematike. Ovi vrhunski glazbenici poklanjaju turneju nekolicini gradova u Hrvatskoj gdje su između ostalog uvrstili i grad Đurđevac. Koncert će se održati u petak, 11. lipnja, ispred utvrde Stari grad s početkom u 20 sati. Ulaz na koncert je besplatan, a organiziran je u skladu s epidemiološkim mjerama. Ovih dana počinje obilježavanje dana općine Pitomača. Kako će ove godine izgledati Vidovo, u Pitomači rekla nam je voditeljica turističkog ureda turističke zajednice općine Pitomača Ivona Pankas. Pa naši dani općine započinju u petak 11. lipnja, kada smo namijenili jedan poseban dan samo za djecu, odnosno za naše najmlađe općine. U dvorani Doma kulture s početkom u 16 sati odvija se jedna kazališna predstava kroz koju će to naši najmlađi mještani se moći upoznati sa tematikom pravog prijateljstva, a opet kroz jedan zabavan način, odnosno i kroz ples, i kroz glumu, i kroz glazbu. Tako da evo, pozivam svu djecu i naravno mame, tate i bake da dođu i da pokažu interes za ovo naše događanje za naše najmlađe. Ivona je otkrila i koji je glavni dan za događaje ovogodišnjeg Vidova u Pitomači. Ovogodišnje Vidovo, s obzirom na to kako je bilo prijašnjih godina, je u puno manjem opsegu, ali zato kvalitetom nismo štedjeli. Traje 3, odnosno 4 dana uključujući biciklijadu, a glavni dan je naša subota, tradicionalno kada imamo kuhanje gulaša, pretpostavljam da će tada biti najviše posjetitelja. Rekla je Pankas. Virovitičko-podravska županija organizira COVID bus koji će obilaziti udaljenija županijska naselja s ciljem olakšavanja cijepljenja ljudi koji to žele. Na području općine Pitomača bus će doći u ponedjeljak 14. lipnja, i to u Stari Gradac, Otrovanec, Veliku Črešnjevicu i Turnašicu. Cilj nam je do kraja lipnja procijepiti 50% odraslog stanovništva, a ovo je jedan od načina. Istaknuo je to na sjednici kolegija načelnika i gradonačelnika Virovitičko-podravski župan Igor Andrović, te naglasio kako će se COVID busom obići 49 naselja diljem Virovitičko-podravske županije. U navedenom intervalu u COVID busu radnim danom cijepit će se samo s Pfizer cjepivom. Kultura.
Centru za kulturu Drago Britvić Pitomača je temeljem odobrenog programa koji potiče čitanje i razvoj čitateljske publike u Republici Hrvatskoj za 2021. godinu Ministarstvo kulture i medija Republike Hrvatske osiguralo financijska sredstva u iznosu od 20.000 kuna za realizaciju projekta Kreativni kovčeg. Cilj programa je stvaranje angažirane čitateljske publike interdiscipliranim načinom povezivanja čitanja s drugim umjetnostima i područjima kulturnog i društvenog djelovanja, povezivanja te dodatno valorizirati književnost, književnu baštinu i umjetnost. Ciljana skupina koja će biti uključena u program su djeca, mladi i odrasli sa područja dviju navedenih županija, a ciljana vrijednost je sudjelovanje 50 sudionika tijekom provedbe programa. Program će se provoditi u interpretacijskom centru Kuća Petra Preradovića u mjestu Grabrovnica, općina Pitomača, pod nadležnošću nositelja projekta Centra za kulturu Drago Britvić. Partneri programa su Osnovna škola Petra Preradovića i Srednja škola Stjepana Sulimanca iz Pitomače, čiji učenici će ujedno biti i sudionici radionica i predavanja usmjerenih za djecu i mlade, kao generacije koje svoje stečeno znanje i navike budu prenosile na buduće naraštaje. Pod nadležnošću Centra za kulturu Drago Britvić u interpretacijskom centru Kuća Petra Preradovića provodit će se sljedeće: sastanci književnog kluba, radionica interpretacije i interpretacije, biblioterapija, predavanje kojim će se svim sudionicima na jednostavan način približiti književnost Hrvata u dijaspori s naglaskom na pjesniku i generalu Petru Preradoviću, radionica čitanja slikovnica i pričaonica Spašavanje bajke, predavanje i radionica o mitovima i legendama, o opozoju, grabancijašu i potresima, podravske predaje i legende. Navedeni programi bit će besplatni za sve sudionike i održati će se u skladu sa svim preporučenim epidemiološkim mjerama. Provedbom projekta Kreativni kovčeg poticat će se čitanje i razvoj čitačkih kompetencija te realizirati aktivnosti podizanja javne svijesti o važnosti čitanja za osobni razvoj i društvenu integraciju. Ujedno stvorit će se angažirana čitateljska publika koja će sudjelovati u umjetničkim i kulturnim događanjima u formalnom i neformalnom okruženju. Realizacija projekta će biti od lipnja te sve do studenog 2021. godine. Navedeni projekt uspješno je pripremljen u suradnju Centra za za kulturu Drago Britvić i tvrtke Draft DOO. Vrijeme. Za kraj je vrijeme danas pretežno sunčano, mjestimice uz umjerenu naoblaku. Uz pojačani razvoj oblaka lokalno su mogući pljuskovi i grmljavina, uglavnom u gorskim i istočnim predjelima te u unutrašnjosti Istre. Najviša dnevna temperatura uglavnom od 25 do 30 celzijevih stupnjeva. Vrijeme sutra pretežno sunčano, na kopnu mjestimice s umjerenom naoblakom. Od sredine dana ponegdje može biti kiše i grmljavine, vjerojatnije u unutrašnjosti. Vjetar slab do umjeren sjeverni i sjeveroistočni. Najniža temperatura zraka od 10 do 13 u gorskim područjima, drugdje u unutrašnjosti od 13 do 17, a na obali i otocima između 17 i 22 celzijeva stupnja. Najviša dnevna temperatura uglavnom od 25 do 30 celzijevih stupnjeva, a Đurđevac i njegova okolica nam u ovom trenutku mjere 28 celzijevih stupnjeva. Lokalno Podravskog radija sufinancirano je sredstvima Fonda za poticanje pluralizma i raznovrsnosti elektroničkih medija. Lokalno Podravskog radija.